Druga vrsta neprirodnih medova jeste al-meddul jaizul munfasil ili med dužina jaiz koja je dozvoljena al-munfasil i koja je rastavljena. Ma ta'riful meddil jaizul munfasil wa ma mithaluh? Kako glasi definicija ove vrste medda i koji su njegovi primjeri? Al-meddul jaizul munfasil huwa an yakuna harful meddi akhira kalima. Ova vrsta medda ili med al-jaizul munfasil je situacija kada harf medda bude zadnje slovo u riječi. Wal hamzu awwala kalimatin ukhra taliha. A hamza će biti prvo slovo u sljedećoj riječi. Nahu, kao u primjeru, tubu ila Allah. Došao je med na kraju riječi tubu, a sljedeća riječ ila je početa sa hemzetom. Pa vidimo da je došao med na kraju jedne riječi, a hemze je došlo na početku druge riječi. Pa je tako nastao med koji se zove al-meddul jaizul munfasil. Isto to možemo vidjeti u primjerima. Iza arada. Došao je med, a poslije toga hemze i to u sljedećoj riječi. Bima auhajna. Bima auhajna. Qu anfusakum. Qu anfusakum. Wafi anfusikum. Wafi anfusikum. Kam harakatan yumad. Koliko se harakata produžuje? Miqdaru maddihi arba'u harakatin aw khams. Wal mukhtaru arba' wa yajuzu madduhu bi miqdari harakatayn. Njegova dužina je 4 harakata ili 5, a izabrano je da bude 4. Wa yajuzu madduhu bi miqdari harakatayn, a dozvoljeno je i da se produži koliko 2 harakata. ويلحق به في هذا الحكم مد الصلة الكبرى. I zajedno s njim se pripisuje u ovome propisu med kojeg smo već prije radili, a koji se zove meddu silatil kubra. Druga vrsta neprirodnih medova jesu el meddu bis sebe bis sukun ili medovi ili dužina koje nastaju zbog sukuna. O jašmelu el medda lazim wal arida lis sukun o meddelin. I ova grupa obuhvata 3 vrste medova. Pod broj 1 el meddu lazim, pod broj 2 al-arid li sukun, pod broj 3 meddelin.